Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ćete moći vidjeti sjetvu zelene gnojidbe. But stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We'd hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night. Ovdje imamo smjesu za zelenu gnojidbu. Ne znam koliko dobro vidi, ali evo ga, sad ću izvjeti rukom pa ćete vidjeti. Evo, tu ima svega grušice, ravole i uljane repice. Dakle, to sijemo. Možete vidjeti kako to izgleda, ima svega. Evo ovdje imamo ječma naše kojeg smo ostavili kući za tako za neke potrebe. Za hrane svinje i drugu stoku. I eto, sa sijanje zelene gnojidbe. Evo ga, došli smo danas na njivu sa Masejom. Na njivu Holandije u sjetvi. Evo ga, jučer smo tu pripremili, možete vidjeti kako je to ostalo busavo. Sad se lagano sije sa Amazone D7 sijačicom. Dakle, mogli ste vidjeti kad sam snimio kući, kad smo sipali sjeme, kad smo kretali. Evo, sad ću malo reći šta sijemo. Znači, sijemo kombinaciju, imamo tu gorušicu, ravolu i uljanu repicu. Ima tu svega izmiješanog i bit će to dobro. Javljaju neku kišu pa će to vjerovatno niknut. Niknut će svakako, ja mislim da je i ovom suvom ima to malo dolje vlage. Ako padne kiša, bit će dobro i niknut će. A mi smo išli da obiđemo malo njive sa Masejom i došli smo tu da vidimo kako napreduje sjetva. Pa ću vam snimiti i to. Možete vidjeti kako praši, znači nenormalno je to zasušilo u vrlo kratkom vremenu. Eto, kiša je pala nedavno, nije prošlo, ne mislim, desetak dana. Prije na desetak dana, možda 15 je bilo baš dosta kiše u dva navrata. I eto, vidite kako je to zasušilo. Ništa, eto, to je to. Idemo dalje.